Sve vas pozdravljam, malo je zahladilo, sad se malo lakše diše, no u nama nikad ne smije zahladiti, kao vjernici. Mi trebamo gorjeti. Vidite, Duh Svet ima plamenove, simbol, gori. Raspaljuje u nama ono vrijedno, a spaljuje ono što ne valja. Ne znam je li vi sad gorite, jeste vi sa takvom radošću došli u crkvu da sad sve će u vama planuti. Ili ste ono došli pa odete, ne gorimo, ja ne gorim. Samo kad gorite, samo kad izgarate, samo kad se potpuno raspadne za nešto, onda to vrijedi. Jer Isus se raspao. Pazite, niko nije gorio u povijesti i nitko nije tako prošao za istinu Boga živoga kao Isus. A onda to i danas nama kaže. Nisam došao donijeti mir nego mač. Dragi prijatelji, vrijeme u kojem živimo, morat ćemo imati u sebi mač duha, duha Božjega. Nećemo moći dugo izdržati. Duh Sveti je poslan da crkvu vodi, a mi smo je počeli voditi. Mi je vodi. Mi u kući upravljamo. Dajte Duha Božeg u kuću svoju. Dajte Duha Božeg djeci. Da odmah gore čim ustane. Ne mrljavo, jedva ide. A ima, ne ustane. A go još ne. Nema tog ništa. Učimo i spartanski živjeti. Učimo i vojnički živjeti, ali duhov. Danas nam to Isus itekako će poručiti i sigurno iznenađuje ovo Isus koji dijeli stano mir, mir vama, mir sam došao donijeti. Ali ovaj put kaže, nisam došao donijeti mir nego mač da se obračunam s kim? Sa Sotonom. Mač, mač molitve, mač pokore, ne mač spavanja. Dok mi spavamo, kaže, on dođe i posije kukolj. Neprijatelj. Nema vjernici, nećemo spavati više, mi svećenici. Naša aktivitet se mora pojačati. Nema gdje nećemo morati, i ovdje, ali na ulici, u kući, u bolnici, bilo gdje, da se ta Božja riječ i ta vatra Božja proširi. Vidite kako požari gore. Ne možeš doći od topline. E, takva bi toplina u vjerniku morala biti da ne možeš prići koliko gori Božjom dobrotom. Koliko gori v ljubavlju za obite. Koliko gori da odgoji svoje dijete. Sve čini. Dragi prijatelji, danas smo se okupili ovdje na nedjelju na uočnicu Velike Gospe. Neka nam zadrti srce, neka nam duša zatreperi, neka se naše oči otvori, neka srce progovori i ne obratimo se i Bogu i Gospi i svecima i svima onima koji su gorjeli i sagorjeli za Isusa. Koliko je bilo spaljeno, koliko im je krv pro, to je goriš, evo moja krv za Isusa. Evo Bože pomozi nam da se u nama raspali ta vatra Božjeg evanđelja, da u ovom vremenu kad se sve nudi, sve se raspalo da nudi zlo. To se plaća, to se razdaje, to se financira, to se zakoni prave da zlo zavlada. Ne dajmo zlu. Isuse, molim te, ne daj zlu da zavlada. A on nama kaže, slabo gorite. Oni koji siju zlo dobro gore, organiziraju se. Putuju, donose knjige, organiziraju seminare i tečajeve. A vi čekate. Bože, pomozi nam da u nama gori kao što je gorjelo u Isusu. Sjetite se kad je, su apostoli rekli, kad su bili gore na brdu, jeste li osjetili kako nam u srcu gorjelo kad je govori? Dakle, kad mama govori, ma malom ima srce da iskoče. Tata, šta radiš to? Pa vidiš šta te prijeti. Nemoj se igrati, pazi što radiš, pazi kud ideš, pazi što uzimaš, šta trošiš. Dakle, vidite, raspalimo tu vatru Duha Svetoga koju je crkva dobila,
kako bismo danas na oltaru spalili ta zla, te nevolje, te gluposti naše, pa u Euharistiji, u vinu, da pretvorimo to zaista, tu vodu našeg života u vino radosti. Tu smo svi pogriješili. Slabo gorimo, više dimimo. Isuse, najprije meni svećeniku, pomozi danas da vidim gdje ja to dimim. Jer ima tog plamena ili je sve prestalo. Ja polivam vodom. Dragi svećeniče, brate, ja sam i svi mi, sad se pokajemo iskreno za svoje grijehe. Htio sam vam prije ovoga razmišljanja podijeliti šibice, pa da svako zapali glavu. Tebi slabo bi gorilo, slabo ti je nešto niklo. Ali mislim da ne bi došlo do velikog požara, ja ću vam podijeliti nekoliko molitvica koje ćete ponavljati tijekom dana, a to su: Gospodine, smiluj se, umjesto šibice. Ili: Bože, sačuvaj nas. Slušajte, sačuvaj nas. Zašto? Jer to je danas ovdje sadržaj ove Isusove poruke. Nemojte nijemo promatrati kako se zlo širi. Nemojte biti nezainteresirani. Nemojte gledati oko sebe sve što vidite da ne valja, vi šutite. Mi ne smemo šutiti. Čuo ste da sam rekao, da je papa rekao da je opasno za nas. Ne šutimo, biskupi ne šutite, svećenici ne šutite, upozoravajte na ono što ne valja. Vidite, Jeremija danas upozorava da se klanjaju krivim bogovima i bace ga u bunar. Sveti Ilija, prorok, stane kod neke udovice u Sarfat, jadna žena, nema ništa, on hoće kruha, kaže: nema malo brašna i ulja, sve je pod... Ilija kaže: sad ću umrat. A sve, što radimo mi kad se nađemo pred zidom, sad ću umrijet. Ali umrijeti za Boga. Ne umrijet bez veze. Umrijet za svoju obitelj. Ne u birtiji se potuć, ne znam, zbog nečega. Ne, za obitelj. I to ne da zaštitiš od udaranja, nego da zaštitiš obitelj od raspada. Da zaštitiš svoje dijete, ne daj da griješi, ne daj. Moli, karaj, opominji. Čitaj, pjevaj, plači, kleči. Ne daj da se raspadne. To je ova poruka. Donio sam mač da razrežem, da zasječem. Donio sam vatru. Šta Ilija kaže? Ilija se borio sa Balom, drvenim bogom. Sa onim Balim svećenicima, stotine bili. Pazite vi, koliko ti krivi bogovi imaju svećenika? Koliko imaju učitelja? Imate ovdje, recimo, jogu, pa imate u Osijeku i Brodu, imate sotonske crkve. Pazite, crkve imaju svećenike svoje. Kradu hostije i nose tamo i gaze. Križ naopako drže. Zamislite vi kakva vatra u nama mora biti da izgori to zlo. A mi čekamo. Mi čekamo, oni se množe. A nas sve manje. Bože, koja je to nezainteresiranost. Čak ni za sebe, ne za druge. Ne gorimo mi. A onda vidite ove naše požare. Kako šuma gori. A pazite, kad šuma izgori, ste vi bili negdje na požarištu, kako nakon 10 godina izniču stabla čista. Izgorila ona trava. Ono što ne vrijedi ništa, suvarci. I sad iz onoga izlaze nove stable. Pa ste vatra, na vatra već u svijetu gori, vatra zla je zapaljena. Nema više, mi ne možemo ništa, mi ne gorimo. Dakle, vatra zla je zapaljena i svijet je počeo da izgara od tog zla. Mi imamo nekad ljude koji se bore protiv toga, protiv nepravde. Recimo, američki predsjednik Lincoln
donio slobodu crncima. Pa su ga ubili. Pa ste vi, usudit se tako nešto veliko donijeti i znaš da ti Damoklov mač visi na onoj špagi, da ti glavu odreže. Počne se sam trest, ali kaže, neka moja glava, on će biti slobodan. Isus je rekao, evo moja glava, evo moj život, evo moja krv, ali će čovječanstvo biti slobodno, moće se ispovijedati, moće slaviti Boga. Mahatma Gandhi donio također u Indiji velika prava ljudima. I on je tako nastradao. Slobodu, stotinama. Isus je donio duhovnu slobodu. Duhovnu, ne makar šta. Propast ili opstanak. Opstanak duhovni. Nema bez toga. Mi možemo, kako ono naši ljudi kažu, pjevati borbene pjesme, ali život se mora mijenjati u Duhu Svetom. Mi imamo sad veoma neke teške događaje u duhovnom smislu i smislu opstanka. Ja često tu ponavljam, ali je zapravo Gospa, njoj je rekao stara Šimun, Isus će biti znak ospora. Ne da. Vidite, na primjer, sve vrste športova. Hrle tisuće. Pa se onda pobiju. Pa razbiju stolice. Pa birtije polupaju. Ništa. Policija i čuva. Dakle, mi čuvamo zlo. Zašto? Zatvori stadione, nema čuvanja i nema tuče. Ne, mi želimo da ima. To je ta vatra zapalila, ta je vatra zla, vatra nasilja, vatra bezboštva. Evo, noća sam čuo, Bože, nisam spao cijelu noć, moram reći. Prolaze momci ovdje. Jedan je najprije opsao Boga, onako sočno, tu. Jedan je malo dalje otišao, to me je teško ispominjati, opsao Isus. Ja se mislim, za koji dan ćemo mi ovdje započeti klečati pred živim Bogom. A on je onako svjesno, bezbožno, u zemlji katoličkoj, u zemlji pred crkvom, Boga vrijeđa. To je to zlo. Raste. On će sad 10 momaka, svi će oni se udružiti. Jer ne žele Boga, ne žele da On očisti naša srca. Ne, oni žele prljavštinu, ona se nameće svaki dan. Mi imamo danas veliku nevolju koja se sprema. Ovo prilike ovako izgleda. Djeca od 4 do 6 godina u jednom dokumentu Svjetske zdravstvene organizacije predviđa se vježbanje istospolni odnos. Djeca od 4 do 6 godina. A između 6 i 9 trebaju učiti o kontracepciji. Spolnim odnosima, različitim metodama začeća. O seksu, medijama. Treba li imati vijest o pravima i odabirima? Svijest. Oni će birati. To je Istanbulska konvencija. To je temelj. I kaže, sjedi čovjek kod tajnika Ujedinjenih nacija koji je zlostavljan, koji je pun u sebi zla i nasilja, koji nema ništa, on savjetuje šta će se raditi. Nema možda nekog svećenika, neke časne, neke majke koja ima 10 djece, da ona savjetuje. Ne on, silađija, pun zla u sebi. Evo vidite, to je to. Zato Isus donio mač, da se duhovno sasjeća ova žila, ovaj naraštaj zla. Došao sam donijeti mač, a ne mir, ne mir. Rastavit ću, vidite koliko imate vi, često puta se roditelji tuže. Evo, ima dvoje djece, ide u crkvu, jedan neće, neće, pa neće. Ne, Gospodja radi u crkvi. Kad imam dva sina, nijedan neće u crkvu. Veliki. A kako će se ženiti? Kako će, gdje će naći ženu, curu, djevojku? Neće i neće.
Šta će sad biti? Dakle, to je to razdjeljenje. Ali neka. Ti kleči, moli, ti se klanjaj Bogu živomu, ne daj da on ostane sam. Globalne elite imaju za planove i započinju s djecom. Dakle, roditeljska uloga u velikoj kušnji. Zar to o tome treba šutjeti ili moliti i vikati? Ljudi, propadno smo ljudi, idemo moliti. Ljudi, ne dajte djecu, držite ih za ruke. Sjećate se kako su ljudi u ratovima majke držale djecu na prsima, rekle, nemojte mi ubiti dijete, sačuvajte mi dijete, oni su se smilovali. Sačuvajte mi dijete, ne ubijajte mu dušu. Šta ću s tim djetetom koje mu dušu ubijete? Podivljat će. Zato i jednoj, sjećam se u Bosni, kad su bili prije, došli biskupu da traže svećenika. Kaže, dajte nam svećenika, ako ne vidi, mi ćemo ga voditi, pazite vi ovo. Ako ne može hodat, mi ćemo ga nositi, jer su vam djeca podivljali. Treba tako tražiti, treba tako prosto, ali prije treba imati svećenika. U jednom vrtiću djeca su pitala, hoće li danas ručak biti nešto fino ili nešto zdravo? Kaže moj Ilija, kad je bio dječak pa u Ivankovu. Kaže, mama, stalno slaninu čvarke, dodijalo njemu, ide on u župi nešto raditi, kaže, misli, bit će salame. Kad ti tamo slanina? Salame, pa to neće niko. Ali dijete želi salamu, je stalo jede slaninu. Vidite, mi nešto želimo što je na tržištu. Neće. Dakle, mi već smo izbili hranu, ono koja je nešto normalno, nego idu kupiti ono što je otrovano, što ne valja ništa. I neće, i neće, i neće. Dakle, treba učiti. Čovjek je, kaže, poput starog auta. Imaš ti stari auto, onaj guraš pa pali, pa neće. Ali upališ, odeš ti. Mirkovce po mlijeku. Uvijek je na njemu treba nešto upraviti. Bog nam je dao alat. Nama. Znate čim se čovjek popravlja? S križem. Vidite, mnogi apostoli. Vidite, ovdje na svakoj postaji ima križ. Nema još maslinove graničice. Zašto? Pa križ je bit. To je alat naš. I zato nosimo križ, dajmo djeci križ, dajmo ga, pokažimo ga svima. Križ je naše spasenje. U križu je naše spasenje, u križu je promjena života. Mi moramo mijenjati se u skladu s evanđeljem, jer vidite, odosmo izbrani. Ima jedan gospodin, pjesmu znate, ali njega vjerojatno ne znate. Na jednoj zabavi, muž i žena. On se hvalio prijateljima kako ona prava svetica. Žena, pazite, ne kaže kako dobro pleše, kako ima lijepu haljinu, gleda dole skroz. Sja, sve, čoke po njima skaču. Kako je dobra vjernica, svetica njegova žena. Međutim, došlo je do nezgode u kojoj ona smrtno strada. Polijegajući ženu na krevet, na postelju, vidio ispod njezine haljine pokornički pojas od oštre grube kostrijeti. Nikad nije vidio. Nosila ispod treba. Nije tjela. Pazite vi, ne pričam kako nosi. Ne pričam kako trpi. Ne pričam kako mi je teško. Lijepo mi. Pazite, žena, muž, žive zajedno. I ona, kad je on vidio to, još se to u njemu pojačalo. Gubitak supruge i ta spoznaja koliko se potresi, uvidio je promašaj svega dosadašnjeg načina svoga života. On je oživio neured. U 38. godini od veseljaka koje je zanosio jedno onaj svijet sa ovim čarima, postao Isusov zaljubljen. E sad je u njemu gorila vatra. Uzeo šibicu, zapalio. Bio je suradnik u vrijeme svetog Franje Asiškoga. To je riječ o jednom Jakopancu, Detodi,
rođen 1230. godine u gradu Todi u Italiji. Kad je supruga umrla, pokopao je, našao je lijepu jednu zgodu da se Svetom Franji kaže, evo ja bih htio služiti s tobom. I onda mu njegov se život promijenio u vjernost Isusu Kristu. Ostavlja bogatstva svijeta, pregrljuje krajnje siromaštvo, mjesto zdrave bira pokorničke čine, mjesto časti poniznost, mjesto prolazni slasti ovoga svijeta odricanje. To je obnova. Moraš birat, ne ostaneš u onom istom, ideš kuću. Ne, ne, moramo sad izabrat. Da su rekli, uzmite šibicu. Šibicu Duha Svetog, šibicu krunice, šibicu Gospodine smiluj se, šibicu Bože sačuvaj nas, šibicu Bože oslobodi nas, nećemo ovako proći, djeca nam nestadoše. I on je posjećao svojim životom na Svetog Franju, ulicama grada i živio u pokorničkom odijelu, stupio među njegove sinove. Poznat je kao pjesnik, pohvalnica tipičnih srednjovjekovnih pjesama religioznog sadržaja, među kojima je posebno mjesto zauzimala, šta mislite koja? Stava, plaću i tužna mati. Stotine pustove otpjevali kod križoma. Stala, to zna i vrabac. Stala, plaću i tužna mati. Gledala je kako pati. Majko, Isusom. Gospo veliko. Gospo velikog zavjeta. Majko Isusova i naša majko, majko hrvatskog naroda, danas te molim. Molim i prosim i strepim. Svi vi molite danas. Svi kažete isto sutra ujutro, Gospod spasi nas. Daj da gorimo za Isusa. Ne da gorimo za plaću, ne da gorimo za utakmicu, ne da gorimo za rakiju, za piće, ne da gorimo za odjeću, ne da gorimo za vikendicu, ne da gorimo za godišnji odmor, da gorimo za Isusa, da se dogodi taj plamen koji on htio baciti na zemlju. I kaže, još, zar još nije planuo? Pa nije, nismo počeli. Imamo priliku. Danas nas Isus poziva da ozbiljno shvatimo najprije nas svećenike. Nas ne smijemo preskočiti. Mi smo nositelji evanđelja. Mi smo tumači evanđelja. A ne samo tumači, mi smo oni koji moramo živjeti evanđelja. Pa da vi kad idete kaj Bubala da vidite, ti goriš, gori ti plamen. A ne, di mi je sad? Goriš. E to moramo vidjeti. Mama, kad doješ danas kući tata, nek mali kaže, a šta je to mama? Tebi gori. Šta si ti, jesi ti bila u vatri, jesi gašla požar? A ti kaže, sine, ovo je vatra Duha Svetoga, sad ćeš ti s mamom fino kleknut, pa ćemo vidjeti što smo to zatajili, što to krivo radimo. Gospo naša, Isuse naš dragi, pomozi nam da se raspali vatra evanđelja u svijetu. Amen. Hvala se, Marija.